ovoj svetoj misi molimo za pokojnu Stanu Papić i pokojnog Jeru Krpeta. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Gospodin s vama. Predraga braćo i sestre, danas crkva slavi blagdan nevine dječice mučenika, onih koji su dali svoj život za Isusa umjesto Isusa, jer je krvnik tražio među njima Isusa da ga ubije. Evo, Gospodin je intervenirao u život svetog Josipa, kojemu je bilo rečeno u snu da bježi u Egipat. Evo, tamo u progonstvu, kaže, prema Mariji Valtorti, kažu da su bili tamo negdje oko 8 godina. Poslije se vratila sveta obitelj u Izrael i živjeli su u Nazaretu. Evo, mi u ovoj svetoj misi sjetimo se i onih koji su ubijeni u našoj domovini i djece koja su poginula u Domovinskom ratu, njihovih obitelji. Evo, i sve naše obitelji stavimo u molitve, a sad se od srca pokajmo i zamolimo Gospodina milosrđe. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješi vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Gvazda Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Slava Bogu na visini i na zemlji mi ljudima dobre volje. Hvalimo te, blagosiljamo te, klanjamo ti se, slavimo te, zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje, Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože Oče svemogući, Gospodine Sine jedinorođeni, Isuse Hriste, Gospodine Bože, Jaganče Božji, Sine Oče, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Koji oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu. Koji sjediš desne Ocu, smiluj nam se, jer ti si jedini svet, ti si jedini Gospodin, ti si jedini svevišnji, Isuse Hriste, sa Svetim Duhom u slavi Boga Oca. Amen. Pomolimo se. Gospodine Bože naš, na današnji su dan nevina dječica za te svjedočila ne riječima nego krvlju. Daj da i mi vjeru koju ustima priznajemo, životom potvrđujemo. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vijekova. Čitanje prve poslanice svetog Ivana Apostola. Predragi, ovo je navještaj koji smo čuli od Isusa Hrista i navješujemo vama. Bog je svjetlost i tame u njemu nema nikakve. Reknemo li da imamo zajedništvo s njim, a u tami hodimo, lažemo i ne činimo istine. Ako u svjetlosti hodimo, kao što je on u svjetlosti, imamo zajedništvo jedni s drugima i krv Isusa, Sina njegova, čisti nas od svakoga grijeha. Reknemo li da grijeha nemamo, sami sebe varamo i istine nema u nama. Ako priznamo grijehe svoje, vjeran je on i pravedan, otpustit će nam grijehe i očistiti nas od svake nepravde.
Reknemo li da nismo zgriješili, pravimo ga lažcem i riječi njegove nema u nama. Dječice moja, ovo vam pišem da ne griješite. Ako tko je sagriješi, zagovornika imamo kod Oca, Isusa Krista pravednika. On je pomirnica za grijehe naše i ne samo naše, nego i svega svijeta. Riječ Gospodnja. Duša je naša poput ptice umakla iz zamke lovačke. Da nije Gospodin za nas bio, kad se ljudi digoše protiv nama, žive bi nas progutali. Duša je naša poput ptice umakla iz zamke lovačke. Kad je oskipio bijes njihov na nas, voda bi nas prekrila, bujica bi nas odnijela, vode pobjesnjele, sve nas potopile. Duša je naša poput ptice umakla iz zamke lovačke. Raskinula se zamka, a mi umako smo. Pomoć je naša u imenu Gospodina koji stvori nebo i zemlju. Duša je naša poput ptice umakla iz zamke lovačke. Aleluja, aleluja, aleluja. Tebe Boga hvalimo, Tebe Gospodine ispovjedamo. Tebe, Gospodine, hvali svjetla vojska mučenika. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Što mudraci otiđoše, gle, anđeo se Gospodnji u snu javi Josipu. Ustani, reče, uzmi dijete i majku njegovu, te bježi u Egipat i ostani ondje dok ti ne reknem, jer će Herod tražiti dijete da ga pogubi. On ustane, uzme noću dijete i majku njegovu, te krene u Egipat i osta ondje do Herodova skončanja, da se ispuni što Gospodin reče po proroku: iz Egipta dozvah sina svoga. Vidjevši da su ga mudraci izigrali, Herod se silno rasrdi i posla poubijati sve dječake u Betlehemu i po svojoj okolici, od 2 godine na niže, prema vremenu što ga razazna od mudraca. Tada se ispuni što je rečeno po proroku Jeremiji: u Rami se glas čuje, kuknjava i plač gorak. Rahela oplakuje sinove svoje i neće da se utješi, jer više ih nema. Riječ Gospodnja. Braći i sestre, danas se spominjemo nevine dječice malih mučenika, jer kao što kaže taj naslov, one su nevini, nisu ništa bili krivi, a dali su svoj život. I nije ih crkva zaboravila, nego ih se spominje. Pa evo da nešto izvučemo, nekakvu korist iz toga događaja, osim što se danas njih spominjemo. Evo, braći i sestre, opisuje se taj čovjek Herod u današnjem čitanju. To je čovjek sa imenom i to što je učinio bi se dalo tumačiti. Ljudi znaju naći načine kako će tumačiti stvari, pa onda kaže to je iz političkih razloga on učinio stvar. Iz političkih razloga, svašta se zna na takve čudne načine tumačiti, iz političkih razloga. Čak kažu i za Isusa Krista da je ubijen iz političkih razloga. Ali u stvari prava istina, biblijska istina je da to nema veze sa nikakvom politikom. Jer mi vidimo koji je uzrok smrti u Svetom pismu od samoga početka. Od one prve smrti, kada imamo Kajina i
Abela, gdje će jedan brat proliti krv drugoga brata, mi znamo zašto je to učinjeno. To se može tumačiti na stotine načina, ali u stvari razlog je vrlo, vrlo jednostavan. A to je grijeh koji se rađa iz sebičnosti. Grijeh koji se rađa iz sebičnosti. Sveti Augustin, on će to prekrasno sažeti u jednu kratku rečenicu. Ljubav prema sebi do prezira prema Bogu. To se tako kaže. Ljubav prema sebi do prezira prema Bogu. A ako sam prezirao Boga, onda sam prezirao i bližnjega. Više značim ja sam sebi nego što mi znači bližnji. Pa onda više nema veze koliko je taj bližnji star i velik. U slučaju tih prvih Kajna i Abela, to će biti odrasli ljudi. Ali kasnije mi vidimo kako u Svetom pismu količina zla, grijeh samo raste, množi se, množi. Tako da je pokolj sve veći i veći. Zrno je isto, ljubav prema samome sebi, što mi zovemo grijeh, prevedeno. Ali se to zlo samo množi i množi i raste i raste. I u jednom trenutku dođe do Heroda, ili kako ga mi ovdje zovemo, do Iruda. Jer taj Herod je učinio ono što je učinio i nije baš slavan radi toga što je učinio. Ali, braći i sestre, povijest se nije tu zaustavila. Povijest ide dalje. Tako da mi živimo 2000 godina nakon ovog događaja. Ja mislim da svako od nas, nismo više djeca, jako dobro znamo da ono što je učinio Irud i ono što se čini danas u svijetu, nažalost i u hrvatskim bolnicama, u stvari je ista stvar. Samo dodajte još jako puno nula na ono što je Herod učinio. Zlo je nastavilo rasti, to hoću reći. Zlo je nastavilo rasti i dan danas se proljeva krv nevine dječice. Ništa se promijenilo nije, osim što je količina zla porasla. Braćo i sestre, mi živimo u još gorim vremenima u smislu rasta zla. Zlo raste i nastavit će rasti. I ako neko misli da će biti drugačije, onda ima neku drugu vjeru, jer Sveto pismo nam kaže upravo suprotno, da će zlo nastaviti rasti do trenutka dok ne dođu konačna vremena, kad će Gospodin reći sada je dosta. Tako da ono što sada gledamo i što ćemo gledati za možda 5 ili 10 godina, ako bude nas na ovome svijetu, mi možemo sa velikom, ogromnom, apsolutnom sigurnošću znati da će biti još gore. Evo, braće i sestre, mi u takvom svijetu živimo i Isus je ušao u takav svijet. Tako da Isus nije iznimka, jer je nama u svemu jednak. I on je ušao u takav svijet. I zato ne treba se bojati ovakvoga svijeta. Nego u ovakvom svijetlu treba biti svjetlo. Evo možda dvije stvari isto koje možemo iz ovog čitanja još današnjega i ovoga blagdana sjetiti se, spomenuti se, dvije stvari koje nam mogu za duhovni život biti korisne, za naš moralni život, kršćanski život. Evo jedna stvar je ljudi koji su nažalost počinili grešku pa se pokajali, obratili se u ovome smislu, govorimo o pobačaju, to svi razumijete, oni koji su se obratili, pokajali, jedan veliki mir u kojem smislu mogu imati, u smislu te djece što nisu bila krštena. To zna biti veliki, veliki pritisak ljudima na savjesti. Što je s tom djecom? Evo današnji blagdan, kad se spominjemo te djece, nevine dječice, koja nisu bila krštena, a pobijena su, evo mi vidimo da crkva slaveći današnji blagdan, u stvari vrlo jasno govori gdje su ta djeca. Tako da s te strane čovjek može biti miran. Evo, to je jedna stvar za moralni život. Dobro je imati ju na pameti i znati ju. Druga stvar, nešto s čim mnogi se znaju boriti, nevezano na ovaj grijeh, nego općenito. Evo, čuli ste da u stvari ta djeca, ovako s naše strane gledano, su ubijena radi Isusa Krista. Znači, Isus Krist, njegovo rođenje je bio povod da se to dogodi. Vrlo čest slučaj u moralnom životu kod ljudi je da sam ja možda bio na nekom drugom mjestu, da sam ja nešto drugačije napravio, da sam ja možda bi bilo drugačije. I ljudi znaju s time imati veliki, veliki teret na savjesti. Ali evo današnji odlomak Svetoga pisma nam u stvari kaže da Isus Krist nema krivnju za to što se dogodilo. Tako da ako možda sebi nešto tako prebacujete iz nekog takvog razloga, da sam ja bio na drugom mjestu, možda bi bilo drugačije, da sam ja nešto drugačije učinio, možda bi bilo drugačije. Evo, nemojte se tim stvarima opterećivati. Mi vidimo iz ovog odlomka Svetoga pisma da takvu vrst krivnje
Bog čovjeku nikada ne pripisuje. Da mi to nekad sebi, nažalost, sami natovarimo na vrat i sami sebe za nešto optužujemo, ali za takvu stvar nas Bog nikad ne optužuje. Postoji onaj koji je odgovoran. Ko je odgovoran? Onaj koji je učinio. Tko je učinio? Irud je učinio. Mi možemo učiniti mišlju, riječju i propustom i djelom, možemo učiniti, ali ako nismo učinili, onda nije dobro sebe optuživati u zalud. Pa eto, braći, zaste barem dvije stvari korisne da izvučemo iz ovoga današnjega blagdana za svoj moralni život. A ono što bi vas svakako pozvao, osim što ćemo eto danas moliti i u molitvama sjetiti se nevine dječice, moliti za svu onu nevinu dječicu koja dan danas, nažalost, prolijevaju krv. Zašto? Radi sebičnosti čovjeka u današnjem svijetu. Ustanimo. O blagdanu nevine dječice, koja su krvlju posvjedočila za Krista, utjelovljenog Sina Božjega, uputimo mu svoje molitve. Recimo zajedno, kralju mučenika, usliši nas. Da tvoja crkva riječju i djelom svjedoči otkupljenje koje je nezasluženo primila, molimo te. Da pastiri crkve u zajedništvu s papom Franjom izgrađuju tvoj narod u nadi koja pobjeđuje svaku nepravdu i svako trpljenje, molimo te. Da upravitelji država, naroda i plemena nesebično rade na izgradnji društva u kojem će djeci biti osigurano radosno življenje djetinjstva, molimo te. Da obnoviš radost zajedništva svakog muškarca i žene koji se združuju bračnim savezom i otkriješ im ljepotu roditeljskog darivanja, molimo te. Da se svako začeto dijete rodi i da bude zaštićeno ljubavlju i nježnošću, koja će mu omogućiti sigurnost u rastu i razvoju, molimo te. Da nas po žrtvi koju su podnijela nevina dječica očistiš od svih naših nečistoća i izbaviš od svakoga straha, molimo te. Da svu našu pokojnu braću i sestre, osobito na današnji dan, pokojnu Stanu Papić i Jeru Krpeta, pridružiš nebeskom mnoštvu anđela i svetih koji te slave bez prestanka, molimo te. Dobri Oče, usliši nam molitve i podari mir u naša srca, to te molimo po Kristu, Gospodinu našemu. Molite, braće i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu svemogućemu. Molimo te, Gospodine, primi darove svojih odanih slugu, opravdao si djecu koja te ne upoznaše,
očisti i nas koji svjesno služimo Tvojim tajstvima, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vazda i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine, Sveti Oče, Svemogući i Vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. On je u otajstvu svoga čudesnog rođenja sakrio svoje božanstvo i pojavio se u obliču čovjeka. Poče život u vremenu da sve palo u sebi uzdigne, obnovi sklad svijeta grijehom narušen, a zalutalog čovjeka opet pozove u svoje kraljestvo. I stoga sa svim te anđelima hvalimo i radosno u ovome slavlju kličemo. Svet, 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 Gospodin Bog Sabaot, u nas nebesa i zemlja Tvoje slave, Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini. U istinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere, Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoje slavimo. Slaveći dakle spome smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kaleš spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Želimirom i Milanom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća, svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih k svjetlu svojega lica. Molimo te, smiluj se i svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života. S blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Pomolimo se kao što nas je Gospodin naučio moliti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše,
kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem, molimo ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodin je bio uvijek sa svima vama. Pružite mir jedni drugima. Evo jaganjca Božijeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jaganjčevu. Thank you.
Pomolimo se. Gospodine, nevina dječica nisu bila sposobna govorom priznati Tvoga Sina, a ipak su o njegovu rođenju ovjenčana nebeskom slavom. Obdari obiljem svoga spasenja i nas, koji o njihovom blagdanu primamo Tvoje svetinje. Po Kristu, Gospodinu našemu. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru.